zastupnici u Skupštini Brčkog distrikta na 4. izvanrednoj sjednici usvojili rebalans proračuna. Voda iz gradskog vodovoda u Orašju ponovno nije za piće. Šalter sale javnog registra u Brčkom ponovno u funkciji puno radno vrijeme. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Posavske vijesti. Zastupnici u Skupštini Brčkog distrikta na 4. izvanrednoj sjednici usvojili rebalans proračuna. Dakle, Skupština Brčkog distrikta je danas na izvanrednoj sjednici usvojila rebalans na proračun za ovu godinu. Ukupno iznos od 3 milijuna 600 tisuća KM, od čega su prihodi 1 milijun i 300, a odnosi se na povećanje poreza na dobit za 1 milijun i 300 tisuća prihoda od kamata na depozite u bankama Brčkog distrikta, a ostalo je financiranje, dakle, izvori koje su odjeli u vladi svojim nekakvim prebacivanjem namirili. Radi se o rebalansu 3.600 i ukupan budžet je povećan za 3.600, a prevashodno razlozi za rebalansiranje budžeta obaveza Brčkog distrikta da participira, da vrši participaciju popisa stanovništva sa 700 tisuća maraka, zahtjev pravobraniteljstva za dodatnih milijun maraka na kontu sudske presude i van sudska poravnanja, obaveze odjela za privredu kod subvencija privrednicima i još neke sitne stvari koje su odjeli institucije Brčkog distrikta zahtijevali. Evo, vlada je imala za obavezu da predloži parlamentu da u hitnom postupku usvoji rebalans budžeta i temeljni zahtjevi bili su zahtjevi praktično države koji se odnosi na popis stanovništva, jer evo već vodimo postupak angažovanja popisivača i instruktora i moramo te ljude platiti, bit će negdje preko 500 ili 600 ljudi u Brčkom angažovano na popisu stanovništva. To je cifra od preko 700 hiljada maraka koje moramo za tu namjenu obezbijediti. Također, za sudske presude koje smo izgubili kao distrikt protiv, dakle, da li privatnih, odnosno pravnih ili fizičkih lica, ali smo izgubili u ranijem periodu, ti su postupci pokrenuti i moramo ta sredstva isplatiti, kao i zakonsku obavezu da obezbijedimo odjeljenje za privredni razvoj još sredstava za povrat iznosa na porez na dobit privrednih preduzeća. Tako da ova priča od strane opozicije je praktično demagoška priča, jer ništa ne stoji od onoga što je gospodin Burić spomenuo, stoji samo to da su nervozni što nisu dio parlamentarne većine, iako priželjkuju da se priključe parlamentarnoj većini i najavljuju da će se obratiti nama negdje poslije odmora. Općinsko vijeće u Orašju održalo je 8. sjednicu. U vijećnici u Orašju, omladinskom domu, održana je danas 8. sjednica Općinskog vijeća Orašje. Na dnevnom redu bilo je 17 točaka. Sve su točke dobile potrebnu vijećničku većinu. U pitanjima vijećnika dominirala su pitanja iz domena infrastrukture na području općine. Vijećnicima je ponuđeno na razmatranje i mogućnost nabavke vatrogasnog vozila po sniženoj cijeni, koja je, kako je rečeno danas, u boljem stanju od svih vozila koja se koriste na području Oraške općine. Sjednica Općinskog vijeća Orašje potrajala je malo manje od 4 sata, a vijećnici su s ovom sjednicom okončali rad u prvom dijelu godine. Slijede godišnji odmori, nakon čega će se u rujnu opet okupiti na rješavanju aktualnih problema na području Oraške općine. Šalter sale javnog registra u Brčkom ponovno u funkciji puno radno vrijeme. Obzirom da je u proteklih, čini mi se, mjesec dana odjeljenje za javni registar bilo, da tako kažem, prinuđeno da promijeni u određenoj mjeri režim rada u pododjeljenju za matičnu evidenciju, pododjeljenju za pisarnicu, odnosno da skrati radno vrijeme u šalter salama gdje su građani trebali da predaju zahtjeve, vade određene dokumenta itd. Evo, želim sve da obavijestim da su se konačno stekli uslovi da se, znači, radno vrijeme vrati na normalno radno vrijeme, da tako kažem, odnosno od 7:30 ujutro do 15 sati popodne, rad sa strankama. Moram reći još jednom da je do ovog drugačijeg režima došlo zato što prije svega je došlo do zastoja u radu sistema ventilacije,
koji je prouzrokovao uslove nepodnošljive i za rad i za stranke koje su čekale. Rasveta na mostu Orašje Županja ponovno ne radi kako treba. Prije nekoliko godina posljednji su se puta upalile svjetiljke na oraškom dijelu međunarodnog mosta Orašje Županja između istoimenih graničnih prijelaza. Svjetlost na ulasku u Bosnu i Hercegovinu su se odrekli svi osim načelnika Oraške općine Đure Topića, koji je razgovorima pokušao naći rješenje. Svjetlost nije bila potrebna ni graničnoj policiji, ni carinskoj službi, niti bilo kome drugome, za što postoje i određene izjave. Na koncu, nedavno je pronađeno rješenje, o rasvjeti će se brinuti Direkcija za ceste Federacije Bosne i Hercegovine. Sad kad je sve riješeno, potrebno je još naviti satove. Rasvjeta radi dok je sunca, a dok je mjeseca, stanje isto kao i prije. U organizaciji Švicarskog križa i Društva Crvenog križa Bosne i Hercegovine u idućih 10 dana održat će se kamp mladih kod Prijedora. Danas idu dva pripadnika kluba mladih člana, kluba mladih Crvenog križa općine Orašje na kamp mladih u organizaciji Švicarskog Crvenog križa koji će se održati u Prijedoru. Idu Josip Mić i Petar Mikić. Josip Mić je instruktor BHV-a, promocija humanih vrijednosti, Društvo Crvenog krsta križa BH i taj projekat se radi već 4-5 godina. Interesantno je ovdje pomenuti da je organizator Crveni križ švicarski, znači službeni jezik će biti engleski i moderatori, odnosno nositelji aktivnosti su dvoje mladih ili troje iz Švicarske i još dvoje, odnosno troje iz Crvenog križa Federacije, odnosno Crvenog križa Republike Srpske. Tema je komunikacija i kamp će trajati 10 dana. U Brčko distriktu voćari ne znaju što raditi sa velikim urodom šljive. Problem imamo sa jednostavno plasmanom šljive i ovaj puta obraćam se vladi Brčkog distrikta što tražim od nje za pomoć. Smatramo da 25 fjernigi koja je data, cijena šljive koju je dala Daminka Banja Luka, smatramo da je to mala cijena za poljoprivredne proizvođače iz razloga toga što su ove godine oštećenja velika napravljena od strane leda. Tako da plasman za izvoz zemlje Europske unije ne može ova šljiva ići. Problem je generalno otkup šljive, znači nemamo ljudi koji otkupljuju. I ovi što otkupljuju po nekoj bagatelnoj cijeni koja je ispod svih mogućih kriterijuma i sa ovakvom cijenom vjerujte da nemamo računa ni ratovo. Ovo ako se ovako nastavi, bojim se da će mnogi ljudi dići ruke od poljoprivrede. Rješenje je definitivno da se mora vlada uključiti ovaj problem, da pokušamo obezbijediti plasman. Znači, nama je trenutno problem plasman. Mi hoćemo raditi i radimo i ulažimo puno u poljoprivredu, je zato što živimo od toga, ali je problem plasman. Znači, moramo tražiti kupce. Ako ne bude ovakvog plasmana, vjerujte, ovaj kraj više neće biti poznat pošli. Voda iz gradskog vodovoda u Orašju ponovno nije za piće. Prema posljednjim službenim analizama vode koje su rađene od strane Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, ustanovljeno je da voda za piće gradskog vodovoda u Orašiju ne odgovara propisima pravilnika o zdravstvenoj ispravnosti vode za piće. Priopćeno je iz Županijske uprave za inspekcijske poslove Županije Posavske. Mještani Orašja pozvani su da do daljeg ne koriste vodu za piće iz gradskog vodovoda. A Županijska uprava civilne zaštite obavještava građane s područja tri posavske općine da je zbog započete sezone kupanja povećana opasnost od utapanja. Upozoravaju građane da izbjegavaju neuređene plaže, nepoznate iskopine u riječnom dnu prijete odronom tla i utapanjem građana. Izbjegavajte noćna kupanja na neuređenim plažama, odnosno kupalištima, upozoravaju iz civilne zaštite Županije Posavske. Načelnik općinskog vijeća Domaljevac i predsjednik općinskog vijeća primili su studente u Domaljevcu koji su korisnici stipendija. Općina već više godina za redom u svom proračunu osigurava sredstva za potpore studentima. Evo, sredstva su i realizirana prema vama do današnjeg dana, prema svima. Evo, ponad svega je i ovo danas druženje. S ponosom mogu reći da evo, mala smo općina po broju stanovnika, po površini, ali veliki smo po broju mladih ljudi koji studiraju. Preko 100 mladih ljudi studira diljem Bosne i Hercegovine, Hrvatske,
pa i šire. Hvala vam koji ste došli, znamo da su ovih dana i mnogobrojne obaveze i evo sinoć je koncert i tako. Vi koji ste došli, očito ste ovoga pokazali ovoga da možete i ranije ustati, bez obzira dakle na ljetne raspuste i tako. Mario tu sve rekao, dakle naše opredeljenje jest da vam pripomognemo. Ne nekog reda radi, nego upravo iz želje da osjetite da je ova općinska uprava, naravno i bivše i sve buduće, počivaju na vama. Što bi ono kod kuće rekli, na vama će ovo ostati. Dakle, vi ste ona generacija koja bi već trebala preuzimati i veće odgovornosti u zajednici. Već je jedan jako lijep broj mladih ljudi uključen u naše institucije. Mi smo zbog toga jako ponosni, a vidimo sinoć kako mladi ljudi organiziraju školin koncert, kako mladi ljudi organiziraju tkanicu, kako mladi ljudi organiziraju rafting, kako mladi ljudi organiziraju, evo sada, i ove koje su i pred nama ostale manifestacije. Mi vas želimo ohrabriti sa porukom dakle, da je ovo mjesto kojem pripadate, da je ovo mjesto koje vas očekuje nakon što završite studije, svakako ovoga ne ono raširenih ruku dođite, nego sa raširenim rukama koje od vas i očekuju. To bi bilo sve što smo pripremili za večeras. Hvala vam za pozornost i vidimo se sutra u 20 sati.